Kao i posljednje 4 godine, zadnji petak u rujnu posvećen je Europskoj noći istraživača, koja se istodobno održavala u 25 europskih gradova, uključujući i Pulu. Europske noći istraživača glavna je aktivnost projekta Reconnect Science with the Blue Society, Blue Connect 2.0, koji je imao za cilj predstaviti najnovija znanstvena otkrića na razumljiv i zabavan način, približiti istraživački rad javnosti i pokazati utjecaj znanosti na naš svakodnevni život. Posjetitelji, uglavnom djeca, te učenici osnovnih i srednjih škola iz Pule i okolice imali su priliku saznati kako izgleda biti istraživač. U noći istraživača sa sveučilišta Jurja Dobrile u Puli sudjelovala su 3 fakulteta. Fakultet za prirodne znanosti, Filozofski fakultet i Fakultet za odgojne i obrazovne znanosti. Ova večer se po 4. put u našem gradu i na našem sveučilištu odvija Europska noć istraživača, gdje ponovno imamo jako puno zanimljivih radionica, igara i ostalih aktivnosti kroz koje našim najmlađim članovima približavamo rad naših znanstvenika. Ono što je izuzetno bitno ove godine naglasiti su 2 stvari. Prvo, da se Europska noć istraživača ove godine održava u prostorima novog sveučilišnog kampusa na Negrijevoj 6, gdje smo željeli i nadam se i postigli našim najmlađim pa i svim ostalim posjetiteljima prikazati naše nove prostore gdje naši znanstvenici rade, kako izgleda život naših studenata, gdje borave i koja otkrića želimo na razumljiv i iskren način prikazati djeci. Djeca su naravno naša najvažnija skupina, nadamo se danas sutra i naši budući studenti, no ono što je isto tako jako zanimljivo je znači da oni zaista iz godine u godinu uživaju u ovome, da vidimo da ih sve veći broj posjećuje. U radionici More u arheologiji posjetitelji su se susreli sa školjkama koje su u prapovijesti korištene za ukrašavanje. Njihovi otisci u glini bili su vrlo interesantni. Na radionici Mali arheolozi, putovanje kroz vrijeme, djeca su imala priliku zaroniti u svijet prošlosti kroz arheološka iskopavanja, te pritom učila kako arheolozi pažljivo istražuju sedimente i slažu priču o životu ljudi iz davnih vremena. Pa evo, doveo sam unuka to na istraživanje. Njega zanima baš iskopavanje jer voli dinosaure i sad okopava tu je nešto, to je neki kostur, pa se zabavlja. Ja istražujem projekt, stvarno se povezuje sa našim studijem, zato što naše znanje možemo pokazati u boljem svjetlu, u nekom zanimljivijem aspektu i malo djeci općenito pokazati kako je more i općenito morska znanost ili općenito znanost jako zanimljivo područje za studirati i istražiti. Dakle, ovo je jedna od radionica Fakulteta prirodnih znanosti gdje su naši studenti zajedno sa svojim mentorima priredili za djecu jednu vrlo zanimljivu radionicu gdje imamo kukce koji žive uz more i biljke koje žive uz more. Možemo vidjeti žive leptire, skakavce, bogomoljke, a sve s time da zaštitimo našu obalu i koja život znači ovim kukcima i te biljke da ju danas sutra ne nasipavamo više i ne betoniramo, što je nešto što i naš studijski program Znanost o moru uči naše studente. Fakultet za odgojne i obrazovne znanosti predstavio je 3 radionice: školjke u moru zvukova, tradicijske igre i školjke, te školjkaši u torbi. U kreativnoj radionici školjke u moru zvukova su se od školjki izrađivali glazbeni instrumenti koji služe za ritmičku pratnju brojalici. Raznim igrama kao što su povlačenje konopa, školica, ščinke, memori, misteri, boks, križić, kružić i pokretom dolazimo do saznanja o izgledu školjaka. Imenujemo ih te razvijamo kognitivne, motoričke i emocionalne sposobnosti. Kroz višejezičnu i umjetničku radionicu Školjkaši u torbi djeca su naučila nazive školjkaša na hrvatskom, talijanskom i engleskom jeziku. Nakon promatranja i učenja naziva, djeca su flomasterima nacrtala školjkaše na platnenim torbama i napisali nazive na odabranom jeziku. Torbe su ponijeli kao suvenire s noći istraživača.
Ovogodišnja noć istraživača donosi pregršt igara i radionica koje su organizirali Fakultet za odgojne i obrazovne znanosti, poput oslikavanja na platnenim torbama, poput mreže zvukova s različitim zvukova koje proizvode različite školjke, izrade instrumenata od školjaka i razne tradicijske igre koje su u konačnici doprinose kako bi djeca naučila nazive i izgled različitih školjaka. Pa jako je zanimljivo i iznenadilo me. Ovako da ima baš toliko puno i jako je lijepo. Bilo je jako zanimljivo i najviše mi se svidjelo kad smo otkopavali ljudske kosti. Za sad mi se sviđa ova noć istraživača i dosta je zabavno jer ima puno novih igara, ima povlačenje konopca i iskopavanje prapovjesnog čovjeka, iskopavanje srijeprika od krovova rimskih vila, gledanje na mikroskop i svašta drugo. I dosta sam se iznenadio s tom noći istraživača.